Conor McGregor, svjetski prvak u MMA-u, divljak u oktagonu i u privatnom životu. Ovo je kontroverzni Conor McGregor. Conor je rođen 14. srpnja 1988. u Dublinu. Njegovo djetinjstvo nije bilo najsretnije, bio je sitniji i mršaviji od svojih vršnjaka, pa je postao žrtva nasilja. Upravo ga je to iskustvo odvelo u teretanu. Odrastao je u predgrađu gdje je s prijateljima igrao nogomet. U ormaru je imao obješen dres njegovog omiljenog kluba Manchester Uniteda. Sanjao je da će jednog dana postati igrač crvenih đavola. Kada je imao 12 godina, Conor je igranje nogometa zamijenio boksom i postao je član boksačkog kluba. 2006. godine Conor je počeo raditi kao vodoinstalater. Bilo je to u vrijeme kada se sprijateljio s Tomom Eganom koji ga odveo u MMA. Tom Egan je bio prvi igrač koji je upao u UFC visoku ligu. Nije dugo trebalo da Conor svoju karijeru vodoinstalatera okači o klin i posveti se hrvanju. Tijekom treninga u teretani primijetio je da ga trener John Kavanagh isklopio je dogovor s Conorom ako pobjedi dva najbolja borca u njegovoj teretani, učinit će ga profesionalnim borcem. John Kavanagh je bio jedini igrač u povijesti koji je osvojio crni pojas u brazilskom jiu-jitsu. Conor je toliko želio trenirati s njim pa je prihvatio dogovor. Uspio je pobijediti oba borca i dobio je priliku za profesionalnu karijeru u MMA-u. Za kratko vrijeme Conor je postao prvak u dvije divizije. Bio je šampion u lakoj i pero lakoj kategoriji. Prvi borac koji je postigao tako nešto. Međutim, Conorovi ciljevi su bili veći. Želio je postati svjetski prvak. Ali za to mu je trebao poziv u UFC. Unatoč njegovom uspjehu, ponude nisu stizale. I dalje je živio s roditeljima i primao 188 funti mjesečno. 2012. godine je doživio jednu od najvećih kriza u životu i želio je prekinuti karijeru MMA borca. Na kraju je, međutim, primio telefonski poziv od predsjednika UFC-a i započeo svoj niz pobjeda. Nizao je pobjedu za pobjedom. Posebno ključan trenutak u njegovoj karijeri bila je pobjeda na Joseom Aldom. U pero lakoj kategoriji je pobjedio svjetskog prvaka za manje od 14 sekundi. Nakon pobjede nitko nije sumnjao da je Conor zvijezda trenutne MMA scene. 2016. godine Conor je bio u vrhunskoj formi i potvrdio je status najboljeg borca. Postao je svjetski prvak u MMA-u, istovremeno u dvije kategorije. Do tada ni jedan borac to nije uspio. Conor nikada nije skrivao činjenicu da je želio isprobati novi boksački meč. Stoga je izazvao svjetskog prvaka u boksu Floyda Mayweathera mlađeg. Gledatelji iz cijelog svijeta su mogli biti dio tog povijesnog trenutka kada su se dvije zvijezde suočile u ringu. Svjetski prvak u boksu u pet divizija Floyd Mayweather i MMA svjetski dvoligaš Conor McGregor. Iako je Mayweather pobjedio u meču, Conor je pokazao da nije samo sjajan MMA borac, nego i boksač. Ova borba je postala drugi najgledaniji meč na svijetu. Iza uspjeha u kavezu stoji naporan rad. Conor strogo prati plan treninga i prehrane. Dnevno ima do 9 obroka zbog velike potrošnje energije. Dnevno unosi oko 4000 kalorija. Voli povrće, voće i kvalitetnu govedinu. Umjesto na dizanje bučica, Conor se fokusira na trening fleksibilnosti i ravnoteža. Fokusira se na učenje različitih stilova borbe, često mijenja svoj trening kako bi ojačao. Naprimjer, inspiraciju traži i u jogi. Vježba 5 puta na tjedan, a svako jutro vježba kratki kardio kako bi se zagrijao. McGregor je poznat po svojoj eksplozivnoj prirodi i oštrom rječniku. O svojim protivnicima govori vulgarno, riječi se ponekad pretvore u djela. On i njegov tim su napali autobus borca Nurmagomedova početkom 2019. godine. Bio je čak i uhićen zbog napada na obožavatelja. Osim karijere borca, Conor se može pohvaliti vlastitim viskijem, Proper No. 12, čija je prodaja iznimno uspješna. Analitičari kažu od kada je lansiran McGregorov brand viskija, prodaja najprodavanijeg irskog viskija Jameson je opala. Conor je također skrenuo pažnju ljudi zbog svojih šarenih odjela. Volite tetovaže i imate tetovažu svog imena na trbuhu. Volite li borilačke vještine? Koje još borce volite gledati? Napišite nam svoja mišljenja u komentarima. Ako vam se video svidio, lajkajte ga i pretplatite se na Jim Beam kanal. Vidimo se sljedeći put. Pozdrav!